Dobar dan svim dobrim ljudima. Hvala vam što ste i dalje tu i što redovno pratite moj YouTube sadržaj. Hvala i vama koji ste novi i dobrodošli na moj YouTube kanal. Sad danas sam baš uhvatila vremena i onako rekao hajde da s ljudima podijelim i ovaj snimak iz Beča. Vi koji ste gledali moje snimke na mom Instagram profilu Mirela ovdje, znate da smo u Beču posjetili dosta toga. Također sam sa vama neke preporuke i utiske iz Beča ovih dana podijelila i na svom YouTube kanalu. Ali evo danas, kao što rekoh, uhvatih vremena te i sama zaželim da se posjetim šta smo to sve vidjeli u Beču, iako montirajući ovaj video sam shvatila da dosta toga u ovoj formi zapravo nisam ni zabilježila. Ali ono što sam zabilježila želim zaista da podijelim sa vama. Upravo gledate snimak iz pješačke zone, iz centra grada, koja je jako lijepa i prekrasna. Dugačke ulice su pune kafića, mnogobrojnih butika kao i parfumerija, te također prodavnice za kuću. Suprug i ja smo veliki fanovi posuđa i uopšte stvari za kuću, namještaja, prekrivača, zavjesa, čega god. Tako da uvijek svratimo kad god vidimo neke lijepe prodavnice gdje su stvari za kuću i kupimo obavezno bar neku sitnicu za naš dom. Tako je bilo i ovog puta. Također smo svratili u poznatu prodavnicu slatkiša, kao i želim reći da smo probali i one njihove čokolade na mjerenje, jako su fine, i probali smo uličnu hranu, odnosno njihove poznate kobasice. Ja vam nisam ljubitelj street fooda kao ni viršli, ni kobasica, ni ničeg toga. Međutim, taj dan smo zaista proveli ne znam koliko i pripješače, ne znam koliko kilometara obilasku grada, tako da smo bili jako gladni i zastali smo u centru kod jednog kioska sa kobasicama i jednostavno smo poručili, izgledalo nam je čisto i uredno sve, tako da smo uzeli po pivo, nećete vjerovati, na kiosku i kobasice, i moram vam reći da su bile fenomenalne. Znači, oduševljena sam bila i baš mi je bilo drago što sam to probala, iako kao što rekao nisam taj tip i nisam fan toga, ali evo, ako ste u Beču i ako želite da probate tako nešto, slobodno tople preporuke, zaista je fantastično. Na snimku ste dalje vidjeli Zahir hotel i kao i kafić u njemu gdje smo jeli njihovu poznatu originalnu Zahir tortu. Također i ovo je jedan isto kafić preko puta gradske opere se nalaze. Jako su im zanimljivi kafići, u svakom ima, osim naravno pića i kafe, u svakom imaju kolači i torte, tako da lijepo je to da se tako na svakom mjestu može predahnuti, pojesti neki slatki zalogajčić. Mi smo dalje nastavili, naravno opet, evo ovaj kiosk, tu je taj, da. Nastavili smo šetati gradom, posjetili smo također katedralu Svetog Stefana, sve videe, znači svega što smo posjetili, čega čak i ovdje nema u ovom videu, imate u zasebnim videima na mom kanalu na YouTube, kao i reel snimke sa preporukama imate na YouTube, a također neke montirane reel snimke imate i na Instagramu, pa evo, ako vam se da, gledajte, ako volite takve stvari, ja svakako volim i volim da gledam gdje su ljudi drugi bili, šta preporučuju da se posjeti, tako isto i sama dobijem mnoštvo ideja kad želim negdje da idem u neki grad, tako da evo, i vi ako vam je nešto za korisno, bilo bi mi drago da pogledate, da vidite. Ovo je katedral Svetog Petra koja se nalazi u neposrednoj blizini ovom spomeniku kuge, a ona je isto jako lijepa unutra i mnogo je drugačija od katedrale Svetog Stefana, tako da i to smo posjetili. Dalje smo nastavili u pravcu Hofburga, tu se svakako nalazi ulica sa brendiranim buticima, tako da za ljubitelje luksuznog šopinga na pravom ste mjestu. Mi smo svakako dalje nastavili šetnju. Ova zgrada koju vidite na snimku, odnosno Hofburg, je jako lijepa uživo
i mi smo upravo kroz ovaj prolaz njen prošli dalje jer smo išli da posjetimo nacionalnu biblioteku Austrije koja se nalazi u dvorištu iza ovoga i to sve isto imate snimljeno, mislim da ima i na Instagramu i na YouTube ako se ne varam. Dalje smo zatim prošli do trga Marije Tereze koji upravo gledate gdje se nalaze dva muzeja od kojih smo mi samo posjetili jedan i koji sam jako željela da posjetimo. I mogu vam reći da je muzej toliko fenomenalan, upravo gledate ulaz unutra, da su galerije predivne, znači ljudi vi nema tamo što ne možete vidjeti, bukvalno možete ostati, ali da ne čitav dan, toliko toga ima da se posjeti i svakako tu se nalazi onaj poznati viralni kafić. Pričala sam baš u jednom videu da zapravo kupujući kartu za muzej vi imate pristup kafiću i također možete odahnuti, popiti kafu, pojesti kolačnik ili šta znam. A posjetiti sam kafić, dakle ne možete, znači ne može se ući da se posjeti samo kafić, već kafić je u sklopu muzeja i kao što rekoh upravo imate samo jedan način da ga posjetite, a to je kupovina karte za muzej. Muzej će vas oduševiti, karta uopšte nije skupa, mislim kakav je muzej predivan, tako da ne 10 od 10, već 100 od 10 preporuka za ljubitelje umjetnosti. Nemate pojma na kakvom ste dobrom mjestu, tako da ovo su samo mali ovi djelići, isječci mnogo toga ima da se vidi, vjerujte, ovo nije ni 0,1%, tako da otiđite, pogledajte, mjesto je fenomenalno. Dalje gdje smo nastavili, samo trenutak, hoću evo da kažem da ovdje imate i dio iz Egipta. Iskreno mogu da budem da jako me iznenadilo da mi se to toliko dopalo, znači to nisam očekivala, ali kao što bih ja uvijek rekla, putovanja su meni prije svega prozor u mene. Toliko mi posluže da upoznam i sebe samu i da otkrijem ne samo neke nove gradove ili sela ili mjesta, već mi pomognu da otkrijem i samu sebe i da upoznam sebe još bolje i tome se uvijek neizmjerno radujem. Toliko se vratim puna energije, obogaćena za nova iskustva, da sam prezahvalna na tome i bukvalno putovanja su moj vibe i nešto što najviše volim, tako da se uvijek svakom putovanju neizmjerno radujem. Ne znam kakav je slučaj sa vama, ali ja sam pravi pustolov, kako moj muž kaže, i osoba koja obožava putovanjem, da istražuje. U tom smislu sam pravi avanturista, a nije mi teško ni pješačit, ni nemam pojma. Evo, to je to. Na snimku gledate sada Belvedere. Isto sam ušla unutra i razgledala galeriju slika. Najviše mi se svidjela slika koja se zove Poljubac Gustava Klimta. Isto preporučujem da obiđete i Belvedere. Sada smo već pri odlasku kući. Koliko sam vidjela, nisam snimala dosta toga u ovoj formi, ali evo, kao što rekao, opet ponavljam se da imate sva kratka moguća videa gdje smo sve bili, pa pregledajte ako vam se da. Ovdje smo u povratku ponovo svratili u Pandorf. Ovo mjesto je toliko lijepo snabdjeveno i toliko svega ima. Cijene su zaista ok, tako da ako budemo posjetili ponovo Beč, što se nadam da hoćemo jer nam se obuma mnogo svidio, posjetit ćemo ponovo svakako i Pandorf. On zaslužuje, vjerujte, video sam za sebe, tako da ovo mjesto je također preporuka. Evo, pričala sam nešto u, mislim, prvom uvodnom videu iz Beča, tako da poslušajte i tu, nađite video i poslušajte kratke smjernice u vezi Pandorfa. Poslije toga mi smo krenuli put kući, tako da ću da iskoristim ovu priliku da se odjavim iz videa iz Beča. Bilo nam je fenomenalno, Beč nas je oduševio, kao što rekao, sva je naša očekivanja onako u potpunosti ispunio. Tako da odjavljam se za sada, vama želim predivan dan. Kad god ovo budete gledali, ako imate nekih pitanja, tu sam, pišite, komentarišite. Ne znam zaista da li ću snimati u ovoj formi preko ljeta, ako budem snimala, budem vam i postavila, ako ne, ići će vjerovatno kratki neki videi, tako da pozdrav ljudi moji.